Pa evo, dobar dan svima. Zašto sam ja uopće tu? Neko će se pitat šta hoće Mamić, koja je njegova namjera. Ja želim da jasno to definiramo, da ja od 2015. godine, kad sam prvi put uhapšen, formalno nisam član jednog tijela u nogometnom klubu Dinamo i da sam Dinamo morao napustiti u 7. mjesecu 2015. godine. Poslije toga sam bio u ulozi savjetnika, sve dotle dok nije došla pravomoćna presuda, a poslije sam bio u ulozi navijača i prijatelja kluba. Zašto sam sad tu? Pa tu sam jer sam toliko silno zabrinut za ono što se dešava u Dinamu i bojim se da ono što su generacije navijača Dinama sanjale, što smo jednim dobrim dijelom ja i moji suradnici uspjeli napraviti, da će se to nepovratno urušiti i završiti sa nesagledivim posljedicama za naš klub. Formalno mi smo danas lider prvenstva, imamo 6 bodova prednosti u odnosu na drugog pratioca, utakmicu manje, 29. smo rangirani klub u Europi na UEFA-inim ljestvicama, igrali smo vrlo odličnu polusezonu u Europi, igrali smo ligu prvaka, ostvarili smo prihod od cirka 30 milijuna eura i kako to sad Mamić odjedanput je tako zabrinut i kako tako predviđa jednu ružnu budućnost kluba navijača Dinama, za kojih navijam ja. Pa vrlo jednostavno. Oni koji ne znaju, podsjetit ću samo da sam ja 71. godine, znači točno prije 52 godine, kročio kao nogometaš na stadion u Maksimiru, došao na probu u Pionire sa mojim starijim bratom Stojkom, koji je 2 godine stariji od mene, koji je igrao u generaciji Zajeca, Krančara i ostalih velikih igrača Dinama i bio je jedan od najboljih igrača te generacije, ja bih rekao rame uz rame sa Krančarom i Zajecom, međutim njegova karijera se nije odvila u najboljem dalje tijeku, iako je poslije igrao i za Hajduk, igrao je sa Žungulom mali nogomet, u Buffalo Stallionsima u Americi, igrao u Kanadi, igrao u Australiji i mi smo došli u Dinamo, znači 71. Tada se rodio u Zagrebu u Zajčevoj bolnici moj brat Zoran i ja nemam drugog života osim Dinama. 52 godine sam tamo, to je moja ljubav, to je moj smisao, to je moje sve. I dok budem imao zadnju kap krvi u sebi, borit ću se za interese Dinama, borit ću se da Dinamo bude bolji. Dinamo je sada ugrožen kao rijetko kada. Ja sam rođen 59. Ja sam pamtim vrijeme Jugoslavije. Cijelo vrijeme sam ovdje prisutan u vrijeme naše države Hrvatske. Rijetko koja situacija me podsjeća na ovu, gdje smo prvi put po meni počeli Dinamo rušiti onako kako se ruše sva carstva i kraljevstva svijeta, a to je iznutra. Dinamo nitko nije mogao srušiti. Nitko, niti politika, niti mediji, niti interesne skupine, niti sportski rivali. Dinamo je opstao. Svjedoci smo što se danas dešavalo zadnjih 20 godina u Dinamo. Nema sredstva kojim nisu rušili Dinamo, ali on je prkosio i on je išao napred i on je postao jedan monstrum u pozitivnom smislu koji je u posljednjih 17 godina je nakupio 16 titula i 16 puta igranja u klubskim natjecanjima najelitnijima na svijetu.